Nemojte da nam prođe dan, da ispališ jednu strelovitu. Don Bosco je volio te strelovite molitve. Isuse, umnoži moju vjeru. Daj mi živu vjeru, vjeru Božju, apostolsku vjeru, vjeru svetaca. Umnoži moju vjeru, evo, to je dovoljno. Svaki dan. Ne treba puno. Strelovita molitva. Kad mi molimo, što imamo? Imamo iskustvo Božje intervencije u ljudskom životu. Imaš iskustvo da Bog djeluje po molitvi. Čovjek koji ne moli, kako će osjetiti, iskusiti snagu, blizinu, prisutnost Božju? Pa neće. Ali ako počneš moliti, ako se malo spustimo na koljena, pa budemo više od onoga večernjog očenaša, Zdravo Marije i na slava Otcu zaspeš. Ako se to produži na jednu krunicu dnevno, pa ako je to po sata klanjanja ili sat jedno, pa ako je to još jedna misa preko tjedna, onda ćete početi vidjeti kako Bog djeluje po molitvi. Iskustva Božje blizine, nježnosti, čovjek prima po molitvi, tako raste vjera.